Korčulanin Ivo Milović prvi je časnik palube koji je posljednjih 5 mjeseci na moru. Prije mjesec dana trebao je biti doma, no zbog koronavirusa ne može se vratiti svojoj obitelji. Plovimo na brodu Ocean Youth. Trenutno smo na putu iz Vijetnama za Australiju i ukrcajamo teret. A nakon toga idemo za Kinu gdje ćemo taj teret iskrcati. Iako kompanija radi sve da nam osigura smjenu, problem su države koje ne dopuštaju promjenu članova posade. Stoga i dalje ne znamo kad ćemo moći doma, niti odakle. Stanje na brodu je dobro. Iščekuju se vijesti o mogućoj smjeni, dok se poslovi na brodu nesmetano odvijaju. Na brodu nema oboljelih, a nakon odlaska iz luke, iz Vijetnama temperatura se članovima posade mjeri svakodnevno, da su svi članovi posade zdravi. Prilikom dolaska u luku, izlazak s broda nam je strogo zabranjen, dok je dolazak ljudi na brod ograničen. Također, prilikom dolaska u luku, opremili smo zaštitnom opremom kako bi se smanjila mogućnost zaraze. Situacija je vrlo teška, iskreno nam je rekao i voditelj Dubrovačkog ureda Sindikata pomoraca Hrvatske i koordinator ITF-a, to jest Međunarodnog prijevozničkog udruženja, Romano Perić. Veliki broj pomoraca ostao je na moru ili na vezovima u blizini pojedinih luka, jer iako im je isteklo predviđeno vrijeme na moru, nisu se u mogućnosti vratiti. Zaprimili smo neki dan slučaj pomorca koji se ne može iskrcati od datuma 15.1. Slučajno se tada našao u Kini. I evo sad je to, znači ako njemu bio ugovor 6 mjeseci plus ova još 3 dodatna mjeseca, on je već na 9 mjeseci. Ovisno o dužini ugovora, većina pomoraca na moru je od 1 do 9 mjeseci, no Perić pojašnjava kako ovakvo stanje može iznimno negativno djelovati na sve koji su na moru. Dolazi do velikog zamora pomoraca, moralnog pada, grešaka, ne daj Bože i većih tragedija. Tako da moramo nešto napraviti po tom pitanju. Evo, mi svaki dan pritiskamo i vladu i svakoga da se pomorcima kao jedinstvenom i specifičnom zanimanju u kojima svi mi trenutno sada i ovisimo, da im se olakšaju ti uvjeti za iskrcaj i ukrcaj. O tome kad će se pojedini pomorci moći vratiti doma ovisi od državi u kojoj se nalaze. Od potpunog zatvaranja granica, zatvaranja aerodroma do nekakvih malo blažih mjera. Tako da se ovoga ne može konkretno reći, ali ajmo reći da je 95% smjena trenutno ukinuto ili u problemu. Perić ističe kako je udruženje čiji je koordinator poslalo pismo namjere Međunarodnoj brodarskoj komori s problemom pomoraca koji se ne mogu iskrcati. Problem je veći kad se istakne činjenica kako oko 90% od ukupnog svjetskog prometa ide brodovima, a mjesečno oko 100.000 članova posade zahtjeva smjenu. Kad taj broj ljudi nije u mogućnosti izaći, dolazi do velikog problema, a posljedice se zasigurno već sad osjećaju na globalnoj razini. Obitelji čiji su članovi na moru stanju u svakoj državi mogu pratiti putem interneta. Na našim stranicama Sindikat pomoraca Hrvatske postoji ITF-ova interaktivna karta koja doslovno objašnjava mogućnosti iz svakoga porta, glavnoga porta u cijelome svijetu. Znači, da li je smjena moguća, nije moguća, kakvi su uvjeti, šta država dozvoljava, šta ne dozvoljava. Voditelj Dubrovačkog ureda ističe i kako se svi koji imaju pitanja mogu i njemu javiti kako bi im se pojasnila pojedina situacija ili odgovorilo na pitanja koja imaju. Dodajmo još kako će se pomorcima koji se nisu u planirano vrijeme uspjeli ukrcati na brod, dani kada su trebali ploviti, pribrojiti kao da su na brodu, kako ne bi došlo do obračuna poreza za to razdoblje.